Svetan ti rođendan. Hvala, hvala. <laughs> 45. I rođendan. 45. Boga mi, Kako se osjećaš? Pa dobro se osjećam, fizički se osjećam sjajno i... Jedno je to ono, nekad kad sam bio klinac, kad kaže neko, kaže, ide ovaj 30 godina, ima 35, pa to su didaci starija a sad, sad mi se to tako ne čini, Promijela mi se percepcija toga. Evo ću ti reći, kaže, ovaj, prošle godine mi tradicionalno inače radimo intervjue ovaj, za, za Index Sport, za svaki Mirkov rođendan, Kaže Mirko, prošle godine, danas mi je 44. rođendan. Ustao sam, odradio trening i stezanje, stavljam led na ruke i noge. Da mi je pred 10 godina netko kazao kako ću svoj 44. rođendan provesti trenirajući za borbu, ja bih pao u depresiju. Ne znam bi li zaplakao, nisam taj tip da plaćem, ali sigurno je pao u tešku depru. Pa zar je moguće da ću se u 44. Čever, čever, godini boriti? To bih se ja zapitao. Je li moguće da mi je karijera otišla u tako krivom smjeru. Kaže, pa samo očanici bez kune bore se poslije 40. To sam mislio prije 20 godina. Ali danas nikad veći zadovoljstvo nisam čekao neku borbu. Eto, sjećam, se, sjećam se te, te moje izjave, da. Istina, sve što sam rekao. Pa i to što sam rekao. 98% ljudi koji, preko 40. -te koji se bore su ljudi koji se bore zbog noca. I to mi je jedini motiv da plate svoje režije ili su ili me karijera nije bila uspješna, pa ne znam, nemaju dugo šta raditi, to im je opcija ili će se boriti za rad par tisuća ili će se ovaj ili će se baviti nečim, ne znam, tipa redarenjem, pošto su zapostavili svoje nekako obrazovanje, školu, nemaju nikakvu struku, nemaju nikakvo zvanje. Nažalost, to je realnost. Ima, naravno, časnih iznimki. Evo, ja sam, ja sam u, u tim iznimkama koji to radi. zato što to volim i što volim taj način života, što me oduševljavalo taj put, to druženje, te pripreme od sedam tjedana, ta za sam uvijek ovaj imao vrhunski status, ali svojim rezultatima u Japanu, od dočeka tamo, do smještaja i tako dalje. To je bilo jedna lijep izdat, lijepa avantura, pozitivni adrenalinski, adrenalinski onaj šok, kako bih rekao, sama ta borba, to je iznimno stresan posao, ali ovaj, ja sam to radio zašto što volim i bio sam vrhunski pačan za to. A što se za ostale, za veliku, veliku, većinu ljudi, govorim, ljudi koji su prešli 40 nažalost na rade to da je prehlani sebe obitelj i to je naravno opet legitimno, naravno. Ali ovaj, ipak velika većina to radi što mora, što je prisinjeno na to. Naprosto ne bi to radili, ali su prisinjeni. To, to je moje mišljenje i ja sam siguran, siguran da je to tako. Prije otkazivanja borbe s Nelsonom, zapravo ti si imao veliki, veliki problem sa nesretno si se na tom treningu, ali vezano za tvoje kasnije zdravstveno stanje, da si ti ja možda nijedar zapravo prehodao, nisam ni znao da... Pa nije da se nije to, to je To je, mitova će biti, ideja teorija, zavjera. Pa nećeš vjerati, ja sam jedan letio nek, neke, nekom, ne znam, neka rasprava, bilo kako sam ja, nisam imao, možda onda ja to lažiro, razumiješ, da bi ja izbjegao, znaš, imali su teorije da bi ja izbjegao ja ugovor sa Bela, pa nisu normalni, ja sam Bela trošio jednu borbu odradio, to su gluposti obične, samo eto ja sam u svemu tome, već sam to par puta govorio, da sad ne ponavljam, sam imao sreću. To bio, naravno, blaži, blaži moždani udar. Nisam ja, naravno, da, da me je oduzelo. Imao sam jako puno sreće u svemu tome. Ali najvažnija stvar da je u tome što ti moždani udari se dijele na, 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 na uzrok moždanog udara. Znači, velika većina, to je debelo preko 90%. Ljudi doživi to zbog potrošenosti organizma, Alko, alkohol, alkohola. Uglavno, ljudi koji puno piju. Sad, da ne ispadne da ja sad prozivam ljudi koji su imali možda s nego nego velikoj čini se događa zbog neurodnog života, puno pije, veliki stres. Mnogi konzumiraju alkohol i to sve dovodi do, dovodi naravno do nekog kratkog spoja u mozgu. Ja nisam neurolog da bi ja sad to točno sad definirao, tebi objasnio, ali to su uglavnom uzroci i razlozi ja sam doživio to je ne znam dva do tri posto se događa možda i manje ja sam mehanički, mehanički ovaj, uzrok je mehanički znači meni je ova vena bila oštećena kroz sve te treninge jel kako sam radio taj hrvački most vježbe za vrat intenzivne i to se malo po malo jednostavno kako bih rekao izlizala se ta vena da se tako izrazim I jednostavno došlo do disekcije raslojavanja uzrok je isti naravno krv je otišla u, u mozak ja sam moždani, ali je, uzrok je drugačiji, razumiješ? To je karikiram. Sada da te nekog potpuno zdravog, mladog čovjeka, da godina, neko udari, ne znam, pridom, to se tako ne može dogoditi, ali karikiram. Da ga udari ovdje i da mu pukne vena, čovjek će doživjeti i udar, razumiješ? Da? Je? Znači, to je definicija moždanog udara. Ali, ovaj, ja sam se vrlo brzo poravio, imao sam sreće, sreću, u nesreći što se to, ta krv koja je ušla, razlila se u mozak, nije zahvatila nikakav vitalni dio, ovaj, sve je prošlo dobro. Mogu ti reći da sam bio stvarno nervozan, znaš, baš mi je ono, Držio sam jedan, kako bi te rekao, u svemu tome, nekakav šok. Ja sam došao tamo na kontrolu, u 7 sati sam bio naručen, u popodne, popodne u 7. I sad da ne spominjem doktoricu radi tog slučaja, ne želim, jedna vrhunska liječnica koja, koja radi to, najbolji stručnjak od nas, baš za to očitavanja. čitavanja. I sad sedam i 10, se ona me zvala kod sebe u ured, uredi. Sad mi gledamo iz jednog ureda je staklena stijena, ispred nje je opet ma manji ured gdje je ovaj su neke dvije medicinke sestre ili tehničarke, nema pojma koji to... I mi vidimo ispred taj magnet. I kažu, aj sačka, malo se ovo dužili. Sad ja čekam, 15-20 minuta, evo kažu nam Mirko, dođi vam. Ja dođem, Ko šta je, kaže, vidi, joj, sam meni okrene žena akrana. Ja to, naravno, kao i... Kao i svi mi, naravno, ne kužim šta tamo, ima pet ljudi koji to zna očitati. Razumiješ šta, samo vidim neku, neku masu, mozak. Kužim da je mozak, ali da, šta ja sad znam šta je to. I kaže, Mlad dečko, ne znam koliko ima, 22-3 godine, spod, uh, nogometaš profesionalni. Sad nije, ne znam, prezentativac neki, ali dečko se bavi profesionalno s nogometom. I kaže, roditelji su me kontaktirali preko njene prijateljice da ga ubacim što prije moguće. Ovako, onako, kaže, mali se žalio na glavu obolja. I ja, ma ajde, ma nije ništa, ma odi, provjeri za svaki slučaj. I kaže, on došao, zamisli, mislim, gledaš i ne vjeruješ da, kakve to ljudi šokove dožive, dožive u sekundi. I kaže, on, on je sad unutra i sad će, kaže, biti za dve minute gotovo, kaže. Kaže, on ima multiplu sklerozu. I to vidi na snimci. Ja nisam to znao kako se to, kako se tad nisam razmišljao o tome, kako se to diagnosticira, razumiješ? Točno se na mozgu vidi, kaže, dečko, multiplu maj. Ja rekao, kako ćeš mu to sad reći? Kaže, neću mu reći ništa. Kaže, kako to bi trebalo biti hitna pomoć? Ljudi bi pali u razumiješ od toga. A misli, kada ti se sruši život u sekundi. I nakon toga ja idem, razumiješ? Žao mi je, žao mi, mi tog momka i sad ja ne znam u kako će stanju. Ja sam se dobro stvarno osjećao. Sam pio tu terapiju s lijekovima. Nema, nema tu operativno zahvata, ne postoji, nego sam pio vrste lijekova. Uh, tri mjesta, 90 dana sam pio. I ovaj... Jao, tih, ne znam koliko sam bio, 20 minuta u tom magnetu, nikad to prođe. Znaš kako, kako, kako me nervoza prala, izlazim van, doktorica stoji, evo te se ruku, rekao. Rekao, reci mi, reci mi, odmah smije se, ona kaže, ajde, kaže, oblace, kaže, ništa ti nije, kaže, dobro, dobar si, kaže, konačno. Šta ti je sve kroz, naš, kroz glavu? Znaš, žao mi je ovog, ne, žao mi je ovog dečka koju je traumu, prvo on doživio nakon toga njegovi roditelji, stvarno mi je žao, još on ispred mene bio, bolje da to nisam baš, baš mi je bilo je, istinski žao da se tako, tako mlad čovjek da doživi takvu tragediju mislim znaš, može zaboraviti na, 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 na sport na nogomet sad praktički neću reći borba za život ali znaš kada šta je multipa skleroza s vremenom odumiru ti mišići ovako onako pa teže kretanje, sve i tako dalje zavisi se više mnođe križnih se bori s tim, tako da odmjeri... Od mene je dobro sve, meni je se sve prošlo, kaže ono, meni ne možeš vjerovati, kaže samo si neki mali, mali ožiljak, ožiljak na tom mjestu gdje se napravio, vene su potpuno zarastle i rekla da se možeš slobodno nastaviti trenirati svojim, ovaj... I tako tak ti radim kondicijske te, razumiješ, koji su nuži za, za borbu. A radim na vreće. Ođe na vreće pa 4, 5, 6 rundi, to su minu, runde po 5 minuta, sve ovaj. Malo hrvam tu sa Antom, sa, sa Išijem svojim i tako. Evo, svi je jedan krasan trening bio. Malo smo isparijali, ja i Ante lagano radio neki boksački sparinge i posle malo sam hrvo sa Išijem i tako. Lijepo se otuširam i dobro se osjećam. Sretan? Jesam, jesam. Da. Lijepo mi je, ovaj... Bio mi je to šok, znaš. Uh kad mi se to sve dogodilo, kad sam odlučio da, da, da se više neću natjecat, jednostavno zbog tog stila života, to sad nije stvar, naš <kuh> neko će reći ovako, onako, jednostavno to ja ne znam za drugo, razumiješ da ja ne znam za drugi način života. Ja sam se naučio cijeli život ustajati ujutro, odradim trening i najveći trening. Preko dana, ne znam, ako nešto, moram baš nešto obaviti, obavim od ne, ja sam u dva sata u krevetu, spavam do pet, pola, šest, da bi odradio većini trening. Većeni trening je, ne znam, od šest do bare do 9, 3 sata najmanje. I ja radim istezanja posle trbušnjaka, radim vježbe snage, radim taj vrat, zbog toga bi to bilo oštećeno. Ovaj, ja jednostavno ne znam za drugo. Na kraju kraja ja i dan danas na isti način živim, isti način treniram, samo ovaj, sam smanjio intenzitet samog treninga. Znaš. Iako su ponekad, znaš, nekad dođem i moram odskakati, recimo, zagrijavanje, ne znam, sto burpisa. Ja to moram odraditi. Evo, dođem iz čista mira, neki dan sam došao iz čista mira, sam 150 odskakao. A prije je ono bila, znaš, odskačem sto, znam da moram. Ovako ne moram, pa mi je lakše bilo odskakati. I onda ponavljam neke, neke, vježbe koje nisam jako dugo radio, na vreći tako baš, guštam i ljepo mi je eto, baš. Ja ne, znam, ne, ja ne znam za drugo. To je jednostavno moj stil života. To je za mene droga. I ja ću, dok god bude mogao, dok bude moje tijelo u stanju, ja, ja, ću, se, ja ću se baviti sportom. Ja ću se baviti sportom, ja ću trenirati. Pitaju mi ili mi trebaju dva treninga, ali ne trebaju mi, ali ne znam šta, kako da ubijem cijeli dan. Znaš, ja se ujutro probudim, ne znam, u oko 8 sati, proštam svoje pse i meni je dosadno. Rano mi je za bilo gdje otići, šta ću. onda ovaj, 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 ovaj se spustim tu, izbacio sam trčanje, evo, to je jedina novost. Više ne trčim jer koljena me bole. Mislim, ja bi mogao trčati, ali znaš, onda mi nekad kompar trčanja mi počnem briditi koljena pa moram gledati, ne da mi se to. Onda to kompenziram sa biciklom. Vozim bicikli i brzi hod na traci, ali na uspok. Ja da, da. da, ali brzi hod na traci znači teže energetske otrčanja, meni bar. Znači da se, moram se držati za one, ali spao na strake. Razumiješ? Na 9 km na sat. Da, to je, ti bi još, te, to je za tebe solidan ja, tempo trčanja, razumiješ? Ali ja moram velike korake grabiti, to brzo, brzo, pa onda runde radim po 3 minuta, onda se tako rundi po 3 minuta napravim. Ali uspon od 15 stavim. Znaš. Strašno teško, strašno teško, a čuvam i koljena. Puno je, prilike 3 4 puta je manje opterećena koljena nego klasično od znaš. I tako, gledam da mi je, da mi je dobro, da mene bolje se dobro osjećam. Bez treninga se ne bi dobro osjećao, iako je to ti moji treninci su već na priča, ali to stvarno volim, to je moja strast, ja ne mogu zamisliti život. Od Mike Tysona, razgovor bio je u podcastu kod ovoga, Joe Rogana. Mm -hmm. Mike Tyson uopće više ne trenira. Rekao on presto, kaže već godinama je ne trenira, ali, ali apsolutno ali ništa. Počeo puštati auto sam ili, Da, pa. ali apsolutno ništa. Što mi je, ono, zaprepaštuje me taj podatak. Čovjek koji je toliko, znači sat je trenirao, bio je najmlađi svjetski boksački prvak u teškoj, po meni najbolji boksač. Možda i svih vremena. Ovaj. Da, taj su ono taj njegov stil gleda, on je bio 1,78 osam, čovjek je rušio ljude i ne može se, ne mogu uz dužno poštovanje prema svima, nikad se ne mogu usporediti borci iz neke, nekih lakih kategorija, srednje kategorije sa teškašima, zato što su puno teži udarci ovdje. Čovjek, teži udarci, teži protivnici, teže to tijelo sve apsorbira i te udarce i te, i te teške treninge, razumiješ, je ja, ovaj tehničar, ali, znaš, ali jednostavno nije, nije to to. Pa taj son je bio onome sa svima se borio. Kako je ljude rušio s jednim udarcem? S jednim udarcem je rušio ljude. To je strašno bilo. Takav nokauter se više nikad. I taj stil boksa, te otklone njegove, ne znam, obožavam tog lika. Znaš, taj, taj njegov boksački stil je stvarno bio bio vanprenca. Ovaj Jesi ikad imao ovu priliku ga upoznati možda komunicirati s Ne, komunicirat nisam, njim. nisam, nisam. Prpostavljam da ti oni najdraži sportaša, to sam te htjela pitati. nikad te to nisam pitala zapravo, ko je tvoj... Pa dobro, sportaš, mislim sportaša ima zaista puno, ne znam... Koga cijeniš onako baš, pa Michael, individualni Ma, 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 od individualnih sportaša? Od individualnih, Michael Jordan je ovaj, recimo, to je momčanski sport, ali bio zaista po meni najveći košarkar svih vremena, stvarno je to je bilo umjetnost zgled. Jordana... Da, zbog i Jordana smo već i Tyson je definitivno bio, ne znam, Tyson je ne, po mene bio poseban. Iako, ne znam, od tih boksača, kad već spominjemo boksače, ne znam, Mike Tyson, možda je Lennox Lewis, Lewis bio najop, je ipak najopasniji boksač koji je u povijesti naš, naš Najopasniji, govorim, jel? Na kraju kraja je pobjedio i... I Tyson se nakautirao, iako Tyson nije bio više u svom prajmu, nije trenirao, bilo se da je da on ispao iz is forme. Ali ovaj... Leon Luis nakon njega, iako mi je Tyson draži i agresivniji, pitanje je da je Tyson bio u onoj svojoj top formi, ali to je sve šta bi bilo kad bi bilo, u tome ne vredi. Ali Tyson, Tyson znači, uh, Lennox Lewis i Holyfield, sve to su legende. Da, to su velikani. To su zaista, ne znam, to su, obožao sam te ljude, gledate njihove mečeve i to je to, to. to. Što bi bilo da smo mogli još jedan put tebe Fedor onako pogledati? Ma dobro. Je vrijeme možda prošlo, više Fedor nije... Ovaj Ma gore, ja sam tu, znaš, bi ja sam, da ti budem iskren Petero sa svim tim, znaš, danas s neke distance gledam to. Znaš, to je stres iznad svega za moju obitelj, naš. Ljudi, nene, slamoj, <laughs> djeca, ne, ne, slomove dobijaju. Djeca, jel? majka, žena. Znaš, nije to, nije, nije to lako. Znaš, mislim, da sad ne malovažava neki bilo koji drugi sport. Znaš šta hoću reći, u drugom sportu nema taj element udaraca te neko na nosilima iznese van. A što Absolutely. to ti hoću reći? Ne znam, to je nogomet košarka, možeš pozvati na košarkašku utakmicu cijelu obitelj, možeš i na i na nogometnu utakmicu, na, na bilo koji normalan sport, normalan sport, uvjetno rečeno, ali ovaj... Ne znam, ovo je teško daš, uvijek, uvijek se uvijek je tu rizik, znaš, zamisli koji bi to bio stres, šok za obitelj da, da tebe iznesu van, joj, ne daj bože, ti pukne noga onako, uf, uf, uf. Pa rekao si jednom da nema gore gostića zapravo kad borac leži ovaj, na podu u ringu i izgubio je meč, ovaj drugi slavi, da se osjećaš možda Jena, to je, tako, najgore, tako, najgore tako, ikad narav. i da ti najduži period treba da se oporaviš naravno, od takvog naravno. jednog neću nazvat poniženja, ali ja mislim da nije da sport nije poniženje. Mi ne volimo tu riječ poniženja u sportu, ali ipak udarac. Pa nije, ali se čovjek borac se osjeća, da je pravi borac se osjeća poniženo, razumiješ. Izgubio si i ne čekaš poratak, poratak u dvoranu, to je onda proces od nekoliko, 3-4-5 mjeseci da se vratiš opet, da, da dobiješ, do, dođeš u priliku, da ispredeš taj, ne znam, gora koliko poraza, Nažalost, u, mislim na žalost, sreću kako god nebitno. U drugim sportima to nije slučaj. Izgubiš danas pa za dva dana nova tekma, razumiješ? Ili je trener kriv, pa ti je lakša dolema, nije, da, bez obzira, svaki, svaki pravi sportaš, sportaš je krivo, niko to ne svaljuje na trenera, barem ja to ne bi tako. Ali ovaj, ali tako je kako je. Tako to sam izabrao, to je bio moj životni put, poziv i to je bila moja strast dječačka i kaže Miša Koć, to je tako. To je tako. <laughs> Voliš Mišu? Volim, da. Njegova pjesma mi je u naših, u naših domaći pjesama, to mi je ipak broj da njega. Ostala su uvijek ista, to volim čuti. A čutim, da. Pitala si, ljubi ja Pitaš mi, ja ti kažem, to mi je najdraža. E, a Poljubi zemlju, Pa sve su lijepe pjesme, ali ovo mi je najdraža, razumiješ. Ostala su uvijek ista, volim to čuti. Krivu knjigu sam se. poklonila ti, Mirko. Trebala sam ti donijeti ovo Darstveno Devića. To, to mi je bila druga ideja, inače smo Mirku poklonili. Ne, ne volim, volim, način, da, volim smo poklonili Mirku i to, ali evo, drugi put da znam da, neke on, da to je bio Iznimno duhovit, duhovit lik taj On je Šibenika, znaš? Mi smo Čečil. Pa znam, znam. Kad ćemo mi imati takve političare kao što, kao što si ti sportaš, iskrene i uh, s jednom željom da naprave možda neke stvari u Hrvatskoj koje, koje su nužne da bude manje takvih stvari o kojima smo sad pričali. Pa ću samo načelno mogu reći, ovaj, ja bih želio da, da, da imamo političare ili političara kojem neće biti važni, a kod nas je to isključivo samo glasovi, glasovi, glasovi. Znači on će kupiti glasove. Zna, da, zna da, da im ne treba dati, da ne treba kupiti te glasove i da im ne smije dati novac. To je naš novac. Ne smije naš novac koji je na određen način izreketaren od strane države i dijeliti ih šakom i kapom. To ne smije raditi. Nego koji će reći, ok, moramo napraviti to, to, to i to. Ja drugi mandat neću dobiti jer će ljudi biti kini, na mene, neće glasati jer sam i ukinio polase koje im ne pripadaju. Ali ću napraviti nešto za svoju domovinu. I onda to je da neko je obeća i onda valjda kao da vrag uđe u njih u te četiri godine. Ja ne znam. Vjerujem mi, stvarno ne znam da je. Da li je to... Da li, da li je taj stil, stil života kad ulaziš u prostoriju pa se svi ustaju pa ne, imaš neku, imaš realnu moć odlučivanja o svemu pa te voze tri, četiri auta što je potpuno neprimjereno s obzirom na našu našu gospodarsku ekonomsku na naš standard na našu situaciju u zemlji to treba je biti trebamo se ugledati na strance na austrijskog Austrijsko predsjednika čovjek se javnim prevozom, ljudi ne znaju tko je predsjednik austrija po čemu se mi to možemo mjeriti s austrijom apsolutno s ničim možda po broju ne znam rijeka ili imamo više otoka da Austrije, samo to oni nemaju more ali ovaj po čemu se mi to možemo mjeriti po čemu se mi to možemo mjeriti mislim to je kao da neki titoistički sindrom ostao kod nas. To je znači pa to kamioni, milioni avionija, osiguranja, konvoji štićeni i tako dalje za domaće političare. Pa niko te nije. Mislim, to smo već mi razgovarali, sad se ne ponavljam, ali to je apsolutno neprimjereno, neprimjereno ovaj a, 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 financijskoj moći, ekonomskoj moći i svojoj ostaloj a, situaciji u kojoj je Hrvatska. Evo da ti šta bi prvo napravio? Ha, teško je da ja to reći. Teško je bilo kakav neki suvisao program, ali ti nemaš pravi uvid, uvid, uvid u stanje stvari. Možda je bolje da nemaš Naš, da, da vidimo zapravo koliko smo užinali. Svakako bi trebalo puno toga napraviti, razumiješ? Puno toga. Recimo, reorganizacija držali preustroj. Imamo preveliki broj općina, županija, ovih onih to se sve financira iz državnog proračuna. To je naprosto prevelik, prevelik uh, velika količina novca otpada od, od, na to. Na kraju, kraju ima puno toga gdje se novac jednostavno proljeva, rasipa. Niko neće reći, reći dosta stani jer će s time rezanjem odrezati sebi određen broj glasova. A glasovi su najvažniji. Mene zanima onaj ko će doći reći četiri godine koji će, ne može to reći javno. Ne može to reći javno. Ali čet četiri godine pometi dosta, brate, znaš ti koji je to stres, ko želi biti dva, dva mandata, razumiješ ne mislim ja, barem bi ja, evo ja bi to zaista napravio, tako da ja bi to napravio. Isto bih rekao, ma daću ću on i vama i vama i kad hoćete po crtu bit će to, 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 to. i to i to. I zaštitio bi u prvom redu, u prvom redu bi uh, zaštitio uh, najvažniju manjinu u Hrvatskoj, a to su ljudi koji rade u privatnom sektoru to je najvažnija manjina, kojima, to su ljudi, privatni sektor je manjina, javna uprava, svi, pa ne možemo dati otkaz nikad. Oni su zaštićeni, doktorice, dajte mi bolovanje malo, sa, gledao sam sinoć neki horror film, boli me glava, evo ti dva mjeseca, tako dalje. Znači, ne, ne, može, ne može ga Bog istjerati s radnog mjesta, razumiješ? Ne može ga Bog dragi, istirati s radnog mjesta. I to je jedina manjina o kojoj ja pristajem razgovarati. Ljudi koji rade u privatnom sektoru koji plaćaju enormne poreze da bi se hranili podobni, da bi se, pa, da bi se hranili paraziti, da bi se popunjavala mjesta koja uopće ne trebaju, znači ne, potpuno nepotrebna mjesta. Koja politika? Sve stranke, nije to sad jedna stranka, HDZ, LSD, sve to rade. Znači, izmišljaju mjesta savjetnička, ako je tako prekorbeno radno mjesto i to im je glasačka baza. Šta će biti za njom? Ha, šta će biti? Ne znam. Šta će biti? Izdržat ćemo 5, 10, 15 godina, a do tad, ha, ja više neću biti tu. Ja ću se napuniti svoje džepove, a šta će biti? Ha, ljudi, borite se, to je tako. Da, šta, će naš to šta će našo dobro. djeci? Zagriči ne, šta će našo djeci? Ali to sad neke... To sad neke teške teme. Ovaj. Šta ti svoje djeci kažeš? Kad pričaš s njima o budućnosti? A šta ću? Trvati? Filip ima devet godina. Šta će ja s djetetom <laughs> o devet godina pričat? Pa <laughs> rekao si jedan put ovaj, da nastojiš da budu jako skromni s obzirom da si ti ipak poznat i, i da se napravili u, u životu da. neke stvari koje drugi nisu napravili. Da su tva djeca prilično skromna i koliko vidim i po njima. Jesu, ja sam ponosan na svoje sina. oni su stvarno, mislim, Filipe devet ima, ali evo. evo, moj Filip je tek sad dobiju, treći razred e, srednje o, osnovne škole ide, tek sad je mobitel dobio, zadnji, svi su u razredovima... Znači, svi su imali u drugom razredu, sva djeca su imala mobitel osim mog sina. Ja ne trebate. sad ćete, mislim, mama dođe po tebe, odvezete, nije to sad, to sad da se ja škrte ili nešto, ali nije bilo potrebe. Sad je dobio, mama obećala za treći razred, ko pođe s peti, sad je dobio mobitel. Mislim, treba, treba, djecu, treba djecu smjeravati naš. I to ne vidim nikakav, nikakav posljed, neki Huawei i veze, nešto te što skupa nešto veze, znaš. Šta će dijete će od 9 godina neki mobitel bijesni, razumiješ? Tvoja žena je zapravo ovaj, jača od tebe, vjerojatno, s obzirom na sve što je, je morala proći, koliko je, koliko je vremena morala ulagati dok tebe nije bilo. Pa nije to lako, znaš, mi se uvijek, ovaj... Odgajala je tu djecu, znaš, ja sam bio, ja, ja sam zaradio svu lovu. Ja sam se tukao, mene je bolio, ja sam operirao, međutim, znaš, cijela kuća je bila na njoj odgajala tu djecu i ovaj... Znaš, ono sto smo se zafrkavali, znaš, sada dođe do rasta je braka, rekao pola, pa rekao gospodin suče, koliko je to moja žena borbi odradila, što smo se zafrkavali se, ali... Da ti kažem, da je na, čano... Mati njača, naravno, nije odradila ni jednu borbu, nije ni jedan trening odradila, znaš, niko je nije operirao kad i mene paralelno, pa da mi to podijelimo, ali, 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 ovaj, ali je 90% kuće odgova djece, najvažnije te stvari su pala na njena leđa i nema tu šta, Mislim stvarno je, lavoski se žena borila, nema tu šta treba to znaš. Jedan trening, drugi trening, dva treninga dnevno, pa riba i dvoranu, dvoje djece, jednog u školu, dvezi, drugog dovezi. Ovaj oče, ovo jest, ovaj je ovaj, ovaj alergičan, ne znam, ovaj ne voli te, teleći saft, ne može ga smisliti organski, ovaj ne može vidjeti nacetano, ne znam, punjenu papriku, znaš, i sad onda to mora napraviti ovom, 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 ono, znaš, mislim, Drama, drama. Dok ja, dok ja ne, ne, podivljam, ima kažem pa tako se, ja čitam kao vijesti s mobitela, evo vidite, evo, gledam djeca u Africi su se pobunile, treći dan im punjenu papriku daju i tako. Onda oni šute, znaš, kaže, pa dobro, nismo mi to tako zašli, ja to ne volim, tata jest. Pa rekao, dobro, ali ne možeš tako se ponašati, razumiješ. Druga djeca je bila sretna da imaju nešto na stolu, razumiješ. I ovaj, ali to je tako, znaš, gledaj, ne mogu ja to sad da ja i promijeniti napasto. Djeca su odrasla u takvom okruženju i ali na ženama, na ženama su ne tri čoška kuće, nego sva četiri, sva vjerujem ti, sva četiri, kapa dole svakoj, svakoj kućanici, majci, odgajaju djecu, brate. Ova žena nije nikad dolazila na borbe, ali jednom ne. je sin bio. Sina sam vodio, da. Kad je ovaj sam pojas on... uzeo. Ne, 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 ne. Na, na košaku sam ga vodio, na košaku sam ga vodio, nije, ma prestresno je to, ne volim ja, znaš, ovaj, Znao sam da ću jako šako završiti, prve ne možeš da tražiš u ringu. Zato sam je poveo malog, htio sam da vidi tu atmosferu, htio sam da vidi... Kakav mu je bio? A bio je presetan, znaš, prvi put je u Japan sa mnom išao, vidio je, znaš, u ono, tom hotelu, pa je prošao sve sa mnom, od konferencije, od vaganja, uh, bio u slačionici samo zagrijavanje, bio u kutu, znaš, htio sam da vidi, znaš, na koji način njegov stari provodio život i hoće to pamtiti, to ćemo mu biti lekcija za cijeli život kako se to čeka, 5-6 sati uoči borbe. Ljudi vide samo moj izlazak van, borbu, ja. naš i tako dalje. I neke druge stvari, ne znam, neke, ne znam, vidi kakav auto voziš i to, a niko ne vidi zapravo kako ti cijeli dan provedeš no. i koliko, tre, koliko ja sati dnevno treniram i tako dalje, i tako dalje. Pa htio sam da on to vidi, znaš, koja je to uvijek nervoza, pa, pa pohodnik po kad su vodili, ovom pukla ruka, on pukla noga, ovo šivaju, ovaj dva iša, o, dobio, sve to tamo ispred nas radimo. <laughs> on je Anglido, naš gledao, bio, rekao je, Ivane, to je takav posao. To je takav posao. Koji je tebi, Mirko, sad s odmakom? Pričali smo puno puta o tome, ali zaista bio najteži trenutak. Ma ne znam. Evo, stvarno ne znam. Teško mi je to reći. Stvarno ne znam. Bilo je to puno... i lijepih i ružnih trenutaka. Ovaj... Ja se želim sjećati samo lijepih. Ovaj... I sve ljude koji su sa trenirali, bili u jednom trenutku dio mojeg života, dio moje karijere, dio moje povijesti. Ja ih se sve želim sjećati samo po dobrim stvarima. Bilo je to uvijek, naravno, i ružnih stvari. I... Nekad sam možda i ja bio težak, znaš. Teško je to. Dva, dva treninga. Ma ne znaš, da. Ne znaš. Teško je dva treninga dnevno uz ozljede. Imam hematome, boli me ili, ili sam... Nije zacijeljena noga nakon operacije. Ajde, ja ulazim u borbu. Nervozan sam, naš, svega, svega to bude, znaš. Ali bilo tu svega, naš. Svakak ekipe oko mene je bilo, nažalost. Ovaj... Ali, ali opet se... Opet se ja se njih svi želim sjećati samo po dobrim stvarima, po pozitivi i tako dalje. Ovaj, ostalo treba zaboraviti, svi smo mi samo ljudi koji griješimo i ovaj, eto, to je nekako. Dobro, žališ da nećem Jel si htio još nešto u karijeri, u stvari, što, što... Pa ne treba žao, šta ima vredi, mislim, šta meni sa... To kao da me pitaš sad, je li ti žao što ti jedna baka nije Elizabeta druga. a nije mi žao. Šta mi, mislim, znaš, kak, je ja vredi sad to sa žaliti? Pa da i mene voze, ko da se automatski princ, pa ne znam, u školu te vode sa uh, Roverom i škole s Jaguarom, pa si odmah si neki pukovnik Rafa na njihovoj zračnih snaga. Znaš, ono, mislim, to je glupo, je, glupo je to pitanje. Ne žalim za sam stvarno dugačku karijeru. Puno toga sam napravio, lijepo mi je bilo, cijeli svijet proputovo, egzistencijalno sam se osigurao, sebe, svoju obitelj, ogromno životno iskustvo stekao, upoznao krasne ljude s kojima, s kojima će me vezati doživotno prijateljstvo. S nekim ljudima sam se, nažalost, razišao, koji, s kojima sam opet dio svoje vremena, svoje mladosti, svoje krepove. Mene je zbog toga žao. A to je iskustvo? Ha, i to je iskustvo, razumiješ. Ovaj. Meni je žao zbog jednog, evo, ja, moram priznati, to neću ga imenovati. Nakon toga što sam to imao, doži... imao, ima, ima, to nesreću u bolnici. Kad sam izašao van, Rekao sam jednom zajedničkom pretekdu da bih htio s njim popiti kao. Nismo se mi nikad poslađali, razumiješ? Nikad nije bila jedna ružna riječ među nas dvojice. Ali vidim da je on nešto bez ikakve potrebe, bez ikakvog razloga. Ja ništa nisam ružno rekao. kunice da ništa loše nisam rekao. Ni, uopće ja sam bio šokiran zbog čega se čovjek tako ponaša reko nije to vrijedno da, je, znaš, vidiš kako te doživi se tragedija u saobraćaju. Evo, ja sam možda, ne možete srce, stan, bilo šta se može dogoditi. Nije to vrijedno toga, rekao. Ajmo se naći, no, čak sam rekao, nek mi se javi, volio bi da odemo na ručak, da se... Pa da dajmo se zagrliti, zaboravi šta je, mislim, nisam mu ništa loša, ti loša nešto mislim o njemu. Ajmo se zagrliti, međutim... Osobni prijatelj ili sportašni? Osobni a i sportaš, a i sportaš. Zajedno smo trenirali tu. Htio sam ga zagrljati, pa pusti šta je bilo, idemo dalje, razumiješ? Nije se javio, ne znam, mislim da je pogriješio. Nikad ništa nisam ružno za njega rekao, učinio. Pomogao sam mu puno puta. Puno gu... smo zajedno, puno sam za njega napravio stvari. Ovaj, sad to htio. I on je to kraju kraj zaslužio svojim angažmanom, trudom, radom. Ali eto, šta se promijenilo u čovjeku? Ma kraj kraj, ne, ti, ne želim se zamarati, nego sam ti hoću reći da malo nakon svega toga život gledam nekim drugim očima i ovaj, samo nekako pozitivu. I tako. Ne možeš da ovaj možda udar. Tko je od tvoj kolega sportaša se javio, tko ti je pružio? Ma je dobro, pod, ma, no, ma mnogi su se javili, ma nebitno sad sad će licitirati, prozivati. Nemoj sad ti kao novinarka, sad ti odma jo. Jo, sad će se pa sad će pa glavom u užicu da me novi možda ne sastavio. Ne znam, mnogi su se javili, su prijatelji, rodbina, ljudi s kojima sam proveo. Skinci od Boraca, dobar? Kako mi išlo? Od, od na koje. ljudi koji si prebio, s kim si ostao dobar? gledaj, nisam ja s nikim. Oni se nisam intenzivno družio. To su na kraju kraju, niko od njih nije ni iz Hrvatske, niko tu ne živi. Ha, dobar sam sa svima. Razumiješ, neki, neki kontakt preko uh, Instagrama šalju ljudi poruke stalno. Čujemo se recimo sa Peter Arcom koji je sjajan lik, kojeg obožavam. Jedan prekrasan čovjek, vrhunski šampion, legenda, istinska, istinska legenda ovog sporta. Je za mene osobno možda i najveći kickboksač ikada. S sam u kontaktu. Ovaj, na kraju krajeva Ante sad i sa to nastupao u PFL-u gdje je on predsjednik. Sa sam Grekom imam kontakt. Uh, Fina ekipa. Pa sjajni momci, razumiješ? I to su baš sjajni momci. Stara garda. Da, će, da, stara garda. Ovaj, sad, možda sad sam nekog i preskočio, ovaj, vjerojatno, ali sa Štefanom Lekom se čujem. Mm -hmm. uh, I tako, on je jako drag prijatelj, drag čovjek. Ne znam da ovaj, niže kategorije ne gleda što smo već sto puta pričali, ovaj, ali evo, u tešoj kategoriji, uh, Stipe Miočić i, ovaj vaš odnos, puno toga se ispisalo. Ma nećemo, ne, ma nemoj to, ma nemoj to, ne, nemoj to, rođena mi je danas, ja sad idem, sad ti mene, i nemoj biti novinarka, i ako te uhvatim, ako te vidi, vazi, ja jesam u penziji. Ali zapamti, <laughs> ako uhvatimo ovdje, slomit ću ti, slomi ma ti ma ovdje vilicu mi... ko, ko bišu malom. Kako si me naučio ono, prst u oči na Ma, znaš, zapadne, Mirko me Kad naučio, ti mene pitaš kako si me naučio, čim to tebi nije automatski, ti to neš napet nikad. Šta ćeš kad te neko uhvati ćeš ti izvadit mobitel ne, reminders, na ne remindersu šta Ne, ne, na šta ne, ne, ja kažu, ne o, Mirko, pokažem tvoju, tvoju Ma, dvoj, tvoj, tvoj, tvoj. <laughs> se ovaj. Nećeš pričati o ma, ne, ma neću, to su neke osobne stvari bez veze. Nemoj mi novin, baš si prava novinarka. Nema, pitam Em ste zakasli, za 45 minuta, znači ne bi, ne bi, do ne bi papu Benedikta čekao, vjerujem. Šta ne voliš osim kašnjenja kod ljudi? Ne volim nikad ranije dođu. <laughs> <laughs> pa da. Pa da, sinoć mi dva frenda došla, ja kažem, kada je treba dođite u šest. Oni u, po, u pola šest leg, legli na zvonu. Mene žena budi, ja spavam, ja spavam, legli do šest. Kaže, neka dvojica, kaže, legli na zvonu, zvone. Znači, ni ranije ne snimamo. Da. Kasnije smo doći ranije. A to moram, moram neku sačmanicu nabaviti i staviti u one, one patrone sol. Znaš, izvedi se sa sačma pa sol. Aha. I onda sol po guzici, da to će zapamtiti, zapamtit će to. I kašnjenje <laughs> i kad se ranije dođe pola sata. Pa ako sam rekao u šest, kucim u pol šest. A stavno legla. neke radiš ove ovaj borcima tu. Jel' ima nešto novo što nismo još vidjeli uh, čuli? Pratimo Instagram, ali nisam siguran da smo sve ovaj pohvatali. Pa znaš šta, mislim da je to jedna pozitivna stvar i da treba imati uh, takvu ta, vrstu razbibrige na treningu. Ovo je pretežak i preokrutan sport sam po sebi. znaš. Sada je još neka atmosfera, neka mrtvačka da je uvijek nešto super ozbiljno. To je jednostavno loše. To je jednostavno ne Vjerojatno, čak i u Spaniku, ja, ja i Ante smo sinoć sinoć ovaj sparijali, ne znam, pa nešto napravi kotlo pa ga pogodne čisto, znaš, isto, isto jaki udarci da ga pogodim čisto, što on napravim, napravi. Ja stare počeo se smijati kao luđak, znaš. ili lo mene, ne znam, neku foru, ovaj, ne znam, baci mi se u noge, sruši me dole. A onda se ustane i kaže, evo, prosti, kaže, klisko je dole, bilo, da se oklizaš i tako se, znaš, ne znam, znaš, treba to biti, ok, to nisu one završne pripreme, ali uvijek se volimo zafrkavati. Na kraju krajeva ja sam karakterno takav da volim, volim, volim teze, a bude, bude show. Evo, večera, danas ću vjerojatno objaviti, bilo je urne je bio na treningu, bili smo kod Marina na vele sajmu. A to je bogom dan antitalent za loptu. Bilo kakve loptačke sportove. Nisi. Iši. Znači, znači košarku nikad u životu nije igrao, nogomet nikad nije vidio, a ne igrao. Košarku kaže jednom video na posteru, nekako je koša kaža. Znači, čovjek loptu nije u rukama držao. I ja mu sinoć dam, a ja isto nikad u životu nisam igrao. Kako nisi igrao? Nogomet? Ne, da završim. O. Nisam nikad igrao tenis veliki. I tamo smo naveli sami i gledajte da si ti to vidjelo. Znači, bilo je 20 ljudi ljudi su uvrištali od smijeha. Tenis ili padelo, ne? No, tenis, tenis veliki. Pravi. Pazi, ja prvo, znaš, ja bacim lopticu, pa profula, s reketom ne mogu pogoditi. Ima Ima, danas će to pusti, Ali ja bih to pohvatao, vjerujem mi, za par treninga bi ja pohvatao i servis. i Sve mi se taj teren, brate, čini velik, znaš, nekako. Znaš, nekako mi se na TV-u čini mi se manje. Nije, a ova legenda, čekaj, ja, ja mu se, znaš, jako iz ruke baci znaš, ako tu i pa bacim, bit će prejako, par put sam našel, promašim. On je prvu, vidio mene, bacio, prvu je pogodio konstrukciju gore pa se vratila njemu loptica u glavu. A drugu je prebacio cijeli, cijeli ovaj, kako se zove, ne može, ne može izbaciti lopticu. Iz, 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 ma ne, šta mrežu? Ima ograda iza, 5-6 metara. Iza, mrena... on je prebacio u treću teretanu lopticu. Znači... Imamo iznimni broj dobrih boraca mladih talenata. Ne znam, evo, od MMA, evo, moram prvo spomenuti, naravno, Antu Deliju. Jako tu je, tu je Satoshi, Satoshi, tu je Ivan Erslan, koji je sjajan borac. Mm. Tu je Filip Ejč, odličan. Imamo ovu, ovu našu... Uh, Adriana Vuković mm. je sjajna borkinja, mlada cura, pred kojom je sigurno velika karijera, uh, od boksa. U boksu je situacija nikad nije dugo tako dobra bila. Imamo ovoga Marka Miluna, imamo ovoga Tonija Filipija, Uh, evo, podsjeti me sad nekako... Mislim, imamo oni... Filipa Hrgovića s kojima ne znam, Da, dobro, ne, ne, nisam, ne sam znamo šta ćemo... nisam još došao do, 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 do gori za, ma, za amate... su Jasno ali sad imamo problem tu... vezano za olimpijske igre. I baš sam te zato to ih pitala. Hrgović je sjajan boksač. Pa ne znam šta njemu to toliko znači. Ne znam ako to olimpijsko želja. Olimpijsko zlato. Pa mislim, olimpijsko zlato. Čovjek je već ušao u profesionalizam, znaš, neće mu to, da, okej, okay, ako... I nema tu garancije nikakve. Ne možeš ispastu prog. Olimpijada je olimpijada. Da, da. Znaš, možeš ispastu... To je to, Drugi je sistem bodovanja, ovako, nema tu garancije. On je sjajan boksač Uh, sjajan boksač i velika karijera ispred, ispred njega. Ako je to njegova želja, naravno nema tu košta šta prigovoriti. Da pače, želimo su sreću. Uh, tu je, recimo, da nabrajam dalje, znači tu je Čikotić, Tomislav. Uh, on je sad počeo i sa profi boksom raditi i radi i K1. Odličan lik, dolazi do komenta njega. Strašan, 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 strašan dobar čovjek. Znači i on dolazi kod tebe tu? Tako je. Uh, tu je ovaj, što se tiče kickboksinga, pozitivno mi je zanadio. Gledao sam, ovaj, dijelo je sam neke gledao, on uh, je sjajan, sjajan dečko, se, i normalan, uh, stabilan, hoda po zemlji, nije bahat lik. Uh, Antonio Plazibat. I šajan je borac, neke njegove neko, borbe sam, kad se pojave na klipu, vidim da je dečko stvarno visok, pravi ka kauter, odličan borac. Ispred njega isto je velika karijera, on je sad u gloriju. Tako da imamo, imamo sjajnu, sjajnu situaciju, mislim, sad i, i, i u boksu i u MMA. Evo, u, u, u kickboksingu je e, Antonio Plazibat. kažem sad... Njega vidiš, znači, kao... Da, on, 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 da. On je definitivno, definitivno mlada zvijezda i mislim da, bi, da će mnogima pomresti račune u gloriju i samo ne ga, ne ga posluži, kaže, neka posluži samo zdravlje. Da, da ne dođu ozljede nekakve i... Hrgović je, kažem, u profiboksu, Hrvo je sep, je sjajan, sjajan. isto ovaj mladi boksač već skupio desetak pobjeda. Isto isto karijera ispred njega, ovaj bio nešto nažalost ima nekako ozljedu. Znači on moj rođak, pa ovaj mi smo mi familijarno povezani. Ali sjajan znači, boksač, pravi. situacija prema tebi pozitivna. Pa mislim, da, I, mislim da ovako da nikad nismo imamo evo, kažem tu je Milun, Hrgović je otišao u postanalce. tu je Milun, tu je ovaj Toni Filipi koji uzivaju medalje, pa veliki sad je svjetsko prvenstvo u, toku, u toku ovaj, tijeku. Tako da vjerujem da, da bi uma dvojica imaju veliku šansu da me dalje doći. Čak može i do neko, i do najsjajnijeg odliča. Stvarno su do, dobri kvalitni borci i boksači i želim im sve najbolje. Da li ti si uvijek bio izvan tog sustava financiranja, kako bi to nazvala? Koliko je teško s te strane borcima ovaj u Hrvatskoj? Kako se A ti... to svi krpaju. Svi kako se U borlačkom sportu svi krpaju kraj s krajem. To je, na, nažalost, nedovoljno priznat, priznat sport. Loš sistem financiranja. Ovaj, na kraju krajeva Mislim da veći dio novca to koji dobije taj savez da ode na, na plaćanja razno raznih dužnosnika tog istog saveza. Mislim da bi se to trebalo, ja sam ako to laički, nisam upoznat sa sin do kraja, mislim da bi te, sve te funkcije trebale biti volonterske i da bi sav novac ne bi trebalo biti nikakve tajnice, nikakvog tajnika, potpredsjednika, predsjednika, nego bi to trebalo sve biti uh, utrošeno na na razvoj mladih sportaša. Znači da ljudi mogu odlaziti na, na, na natjecanje, na svjetska prvenstva, ne da moraju putem Facebooka neke akcije raditi, skuplja sredstva za avionske karte, tako dalje. Mislim da bi to trebao platiti savez i da, bi sam novac trebali, i da bi sve te funkcije trebalo biti u, u, u gorimo o, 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 o bolačkom sportu, da li je to no. boks, da je to, da bi to trebalo biti volontar, volontarske funkcije. Treba biti, barem, borem, to je moje mišljenje. Ok, treba profesionalac stanje koji će papirologiju raditi, ima toga sve, jednog profesionalca moraš imati, razumiješ. A ostalo da bi svi trebali biti volonteri, barem ja to tako, odnosno s obzirom na kronični nedostatak novca, da bi se taj novac treba usmjeriti na mlade sportaše, uložiti u njihov razvoj, a ne na, ne na plaće i beneficije i ne znam šta, razno razne dužnostnika. Da, da ti da mi bez obzira što nisi dio olimpijske obitelji da i olimpijski odbor treba možda neki način odati priznanje Mirko Filipoviću za sve ono što... Ne, treba meni što nisam to radio, vidite da se budem iskri. Na kraju krajeva ovaj, bila inicijativa nakon gospodine Mateša se javio i tako dalje. su želi meni dodijeliti odličje. Ja to nisam želio. Kako odličje? Ne znam, ne zna, nekako odličje, nemam pojma, nebitno. Na kraju krajeva to je nebitno niti sam to radio zbog kakvog odličija, da me neko, jednostavno to ovaj, ne želim. Ja sam to radio zbog sebe i za svoje obitelji. Kao i svi sportaši koji su, koji su se bavili ikad sportom. Mi su to radili zbog sebe i zbog svog probitka. Neki nisu uspjeli, neki nisu uspjeli, na, nažalost, u dovoljnoj mjeri. Ovaj, to je jedna priča o, o, o sportskim mirovinama. To nije veliki iznos za, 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 za to je minimal. Ali ja načelno, kažem, načelno govorim, mislim da je to neprimjereno, jer svi su, se, svi su bili plaćeni za taj put, dobijali su opremu, znači su po defaultu su nosili, na kraju kraju velika većina njih je zastupala i ostavio, ne Hrvatsko, ima stari sportaša koji su ostali bez kune i sad mi treba dati Ljudi se oče će, nemaju pojma ko su ti, ko se bavio sport, svako se onda bavio sportom radi sebe, je svog probitka, da vidi svijet, da proputuje ovako, onako i mislim da ne, mislim, staviti stav, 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 do, dobnu granicu, će evo ja sad bi trebao ići na recimo u na temeljem čega, halo. Pa nisam ja išao, nisam se ja borio u Japanu, po Americi svuda da bi, ja, da bi ja bio u poziciji staviti ruku, ruku na srce kad himna, himna i zastava. Nisam išao tamo za rad, da se izvučem iz bijede, da osiguram bolji, bolji život sebi svoje obitelji. Zbog toga sam išao. A ovo je bila meni dika i ponos promovirati svoju domovinu. To, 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 sam, to se podrazumijeva naravno. Da ljudi znaju dakle sam, ko sam, šta sam. Naravno, ali ne, ići to, ići to napačivati, po meni nema smisla. Eko to nisu, kažem, velika, nisu to na godišnji nivo velika sredstva. Ali ideja kad uzmeš taj dio tu, ovaj ovdje, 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 rasipanje novaca na sto strana, to, to kad zbrojiš, to su milijarde, to su milijarde kuna na godišnjem, na godišnjem, razumiješ?